Hvala lijepo Marko, evo dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Danas smo imali sastanak parlamentarne većine, razmotrili smo naravno najaktualniju političku temu koja zaokuplja pozornost hrvatske javnosti od subote ujutro. Riječ je o ovom predmetu INA, dakle predmetu koji se odnosi na zločinačko udruženje, zlouporabu povjerenja u gospodarskom poslovanju te pranje novca. Mi smo naravno kao i vlada i kao parlamentarna većina zgroženi, šokirani i osuđujemo na svaki način ovako udruživanje za počinjenje ovakvog kaznenog djela i to u kontekstu u vremenu najveće energetske krize koja je pogodila ne samo Hrvatsku, Europu, nego i cijeli svijet. Mi smo danas razmotrili tri aspekta koja nam se čine izrazito važna da i javnost, a i svi koji su relevantni razumiju kakav će biti slijed aktivnosti u vezi ovoga slučaja. Ministar Filipović je nakon razgovora sa mnom u ponedjeljak održao sastanak sa dijelom članova uprave INA-e, uključujući i predsjednika uprave, zatražio od njih izvješće. Potom smo se sastali sa članovima Hrvatskog nadzornog odbora INA-e i predsjednik nadzornog odbora je sazvao danas sjednicu nadzornog odbora i tražio također objašnjenja od strane uprave INA-e. U međuvremenu, zbog toga smo i kasnili 20 minuta, jer smo htjeli najprije da i vi kao javnost i mediji vidite priopćenje nadzornog odbora uprave INA-e nakon današnje sjednice. Naša ključna poruka je da su institucije Hrvatske države, da pače, institucije Hrvatske vlade, bile te koji su otkrile ovaj slučaj govora. Dakle, njega u svojoj biti nisu u startu otkrili niti policija, niti pravosudna tijela, naprotiv. Otkrio ga je Ured za sprječavanje pranja novca koji djeluje kao samostalni odjel u okviru Ministarstva financija. Ta je poruka vrlo važna i vrlo bitna da se razumije kako je krenuo cijeli proces otkrivanja ovoga slučaja. U drugoj fazi, nakon detaljnog rada ovoga ureda, o čemu su njegovi predstavnici govorili proteklih dana, uključili su se naravno i USKOK, i policija, i državno odvjetništvo i vidimo sada pravosudni slijed ovih aktivnosti. Mi želimo da se u pravnom procesu utvrdi odgovornost onih koji su ovo djelo počinili. Naravno, o tome će odlučiti sud. Što se tiče drugog aspekta, dakle ovo je ovaj prvi kazneno-pravni aspekt kojim će se baviti sud, ali ponavljam, djelo je otkriveno zahvaljujući službama vlade, Ureda za sprječavanje pranja novca koji djeluje u okviru Ministarstva financija, a to govori da je naša politička privrženost borbi protiv korupcije i njenom suzbijanju izrazito snažna i jaka i da nema nikoga kogod on bio da će biti pošteđen bilo kakve odgovornosti ako se utvrdi da je počinio neko koruptivno djelo. To je prva politička poruka. Druga politička poruka se odnosi na upravljanje INA-om. Mi smo izrazito nezadovoljni da uprava INA-e nije vidjela da se ovo dogodilo. Vi znate i sami da je Hrvatska drugi najveći suvlasnik u INA-i. Većinski vlasnik je MOL, 47%, Hrvatska ima 44%. Cijelu sagu o prvoj privatizaciji INA-e u vremenu SDP-ove vlade Ivice Račana, drugu u vremenu HDZ-ove vlade Ive Sanadera, znate jako dobro. Pravne procese znate dobro, sporove znate dobro, pa i o načinu i metodologiji upravljanja. Ovaj slučaj pokazuje da je model upravljanja INA-om loš. Loš iz nekoliko razloga. Prvo, što ta lista ovlasti za dopuštena odobrenja ili taj čuveni lodo na određeni način izbjegava pojedinim situacijama nadležnosti koji bi u nekom drugom trgovačkom društvu, bilo ono državno ili privatno, imali članovi uprave toga društva. Neovisno o tome, to ne oslobađa odgovornosti one koji su članovi uprave da im se u njihovoj hijerarhiji ispod dogodi ovakav slučaj. Razmjera u kojem četvrta razina upravljanja ima ovlast
za potpisivanje ovakvih ugovora na ovaj način štetnih za INU, štetnih za državu, čije političke posljedice gledamo proteklih nekoliko dana. Mi ćemo zbog toga zatražiti odgovornost svih članova uprave i predsjednika uprave i hrvatskih i mađarskih članova uprave. I to bez ikakvih dilema. I tražit ćemo da u razgovorima sa drugim većinskim dioničarima, to je MOL, krenemo u razgovor o promjeni načina upravljanja INA-om. Ja ću podsjetiti još jednom. Mi smo prošle godine u razgovorima s mađarskom stranom ponudili ono što smo smatrali tada da je bila prava, korektna, tržišna valuacija MOL-ovog udjela u INA-om. I htjeli smo to otkupiti nazad. Oni tu ponudu nisu prihvatili. To sam rekao nekoliko puta, važno je da javnost to zna. Treći element koji je izrazito bitan, dakle, tražit ćemo odgovornost uprave i sukladno Zakonu o trgovačkim društvima, sukladno statutu, sukladno ugovoru između dioničara, poduzimati aktivnosti u sljedećim danima. Treći element oko kojem smo razgovarali danas je politički aspekt. Dakle, prvo, jasna, nedvojbena, čvrsta potpora svih članica i članova parlamentarne većine, potpora vladi, stabilnosti koalicije i daljim aktivnostima u pronalaženju rješenja za ključne izazove hrvatskog društva u ovom trenutku, a to su izazovi energetske prehrambene krize, suzbijanja inflacije, pomoći građanima, pomoći gospodarstvu. To je ključna poruka. Većina je stabilna, vlada će nastaviti svoje aktivnosti normalno, fokusirat će se na ono što je njena temeljna zadaća, to je da pomaže građanima u ovoj krizi, kao što smo učinili u niz kriza s kojima smo do sada bili suočeni kao vlada. Svaku od tih kriza smo prebrodili na način da smo očuvali radna mjesta, nikada nismo ugrozili egzistencije hrvatskih obitelji, a pomogli smo hrvatskom gospodarstvu. Bilo da je to bilo u vremenu kada se pred našim očima rušio Agrokor, bilo da je to u vremenu nevjerojatne pandemije, COVID krize, a sada ove velike energetske krize, koja je dijelom utjecala i na profite ovih aktera u ovom konkretnom slučaju, upravo u godini kada su enormno na tržištima porasle cijene plina. Stoga će koalicija podržavati aktivnosti vlade. Mi ćemo idućeg tjedna izaći sa paketom mjera koji će pomoći građanima, pomoći će javnim institucijama, vrtićima, školama, fakultetima, općinama, gradovima, županijama, nevladinim udrugama. Pomoći će mikro, malim i srednjim poduzetnicima i općenito hrvatskom gospodarstvu, kao što smo to činili i ranije. Ministri, svi nadležni i ovog trenutka rade na pripremi tih mjera. U svakom slučaju, u političkom smislu, ovo je jedna neugodna situacija, ali situacija u kojoj, ponavljam još jednom, od prvog signala da se događa nešto neobično, a taj signal je bio prije otprilike 5 mjeseci, niti u jednom trenutku institucije države nisu dopustile da se praktički jedna kuna koju su registrirali dovede u pitanje. Sve je bilo pod nadzorom, sve je bilo kontrolirano i već je danas sa računa jednog od osoba involviranih u ovaj slučaj uplaćeno u državni proračun oko 450 milijuna kuna. Prema tome, država čuva novac koji je u okviru ovih radnji trebao biti otuđen. I stoga još jednom ponavljam tezu od ponedjeljka. Nema zaštićenih, bez obzira da li je neko osobno član neke političke stranke, postoji snažna borba protiv korupcije i postoje učinkoviti mehanizmi države koji su na ovom konkretnom primjeru izrazito dobro, brzo i sinergijski reagirali. I Ured za sprječavanje pranja novca, i Porezna uprava, i USKOK, i policija, u konačnici državno odvjetništvo. I to je ono što želim naglasiti kao najvažniju poruku nakon današnjeg sastanka, gdje smo, još jednom ponavljam, dobili vrlo jasnu, nedvosmislenu, čvrstu potporu svih koalicijskih partnera za ovakav slijed događaja koji sam malo prije naveo.